Bog svima, dragi moji, ja sam Ivana Plehinger, dobro mi došli i danas. Evo, za ovaj video u društvo sam pozvala ovu Anđelicu da mi pravi društvo, zato što vam želim pričati o ovoj prošloj godini. Želim vam skrenuti pažnju na to što je ova prošla godina za vas zapravo bila. Jer ako gledate površno ovu godinu, možete reći, Bože, kakva godina, šta smo sve doživjeli, koliko su nas maltretirali, s kim sam se sve posvađala, šta se sve loše dogodilo, koliko nepravde, uzimanja slobode itd. Dakle, možeš na tu godinu gledati tako, ali ja želim vašu pažnju skrenuti na nešto drugo. Želim da sjednete, kad ćete imati vremena, možete odmah sad ili nakon što odgledate video, želim da sjednete, da se umirite, skuhajte si čaj ili kavu, dakle šta god da će vama, da će vas umiriti, malo si duboko oddišite, uzmite olovku i papir i zapišite na papir ili ovdje u komentare šta ste vi to sve lijepo doživjeli u prošloj godini. Vjerovali ili ne, dragi moji, tih stvari je bilo jako puno. Ja ako vam počnem nabrajati svoje stvari koje su mi se lijepe dogodile u prošloj godini, ne bi mogla stati, ali neću to raditi, neću koristiti vrijeme za ovo. Mogu vam samo reći za mene najveću stvar koju sam napravila u prošloj godini i po čemu ću pamtiti prošlu godinu. Što se mene tiče, ja sam završila moju novu knjigu koja se zove Da sam ovo barem znala ranije. I ja ću prošlu godinu pamtiti po tome, između ostalih stvari, da sam konačno završila moju novu knjigu u kojoj sam toliko uživala i koja mi je donijela toliko radosti svojim nastankom i vjerujem da još puno toga lijepoga i mene i tu knjigu čeka u mojoj budućnosti. Dakle, to što se mene tiče. A molim vas, dakle, da se umirite, da sjednete, da se sjetite svake lijepe stvari koja vam se dogodila. Popišite sve. I ako se sada pitate zašto vas ja o tome sada ispitujem, zato što želim da ovu godinu sami za sebe zapravo energetski očistite. Da sperete ljagu sa 2021. godine u vašoj stvarnosti. Da se, kada se okrenete na tu godinu, da vidite i lijepe stvari kojih je bilo nebrojeno mnogo. I ja vas molim, zapišite što ste sve lijepo doživjeli u svome privatnom životu. Gdje ste bili, koga ste upoznali, kome ste ljubav dali, s kim ste se družili, da li ste upoznali neke nove ljude, što vam se dogodilo u profesionalnom smislu, da li ste možda tamo imali neke posebne uspjehe, što vam se dogodilo, ako nije bilo lijepih stvari, ma probajte iščupati barem jednu, sigurno je nešto bilo lijepo. Što vam se dogodilo vezano uz vaše zdravlje? Da li ste otkrili neko vježbanje, da li ste otkrili neku prehranu, da li ste jednostavno osvijestili neke dijelove svoga tijela, da li ste se počeli šminkati na nove načine, da li ste si kupili nešto lijepo za obući, dakle prilika za to da vidite šta vam se lijepo dogodilo i da se na to osvrnete sa zahvalnošću ima more. A to je izuzetno važno. Da sami za sebe svoju 2021. godinu energetski očistite. Znate zašto? Zato da čisti sa lijepom energijom, sa zahvalnošću uđete u ovu iduću godinu i da vas ovako kao mene ovdje na ovoj slici kroz sve vaše godine prate anđeli, da vas prate samo dobre i lijepe stvari. Da zaista nas okružuje samo isključivo dobro. Jer ono što možda ne znaju neki od vas je to da što više našu pažnju usmjerimo na nešto dobro, toliko više dobroga nam u život dolazi. Događa se i ono suprotno, ali o tome uopće neću sada pričati. Dakle, fokus je užasno važna stvar, izuzetno važna stvar. Usmjerite svoj fokus što se prošle godine tiče na ono što je u vašoj godini bilo dobro, divno, pa možda čak i izvanredno. Odajte priznanje toj godini i kad ćete za novu godinu nazdravljati, oprostite se od 2021. na lijep način. Hvala joj što je bila baš takva kakva je trebala biti, da bi mi bili baš takvi kakvi trebamo biti, da bi napravili baš to što smo trebali napraviti. Kako bi iskrojili novu godinu, 2022. na neke sasvim nove i čudesne načine za sve nas.
da bi bili što više zaštićeni lijepom energijom, energijom ljubavi, a ne energijom straha. Jer ako se osvrćeš na stvari koje se događaju u tvome životu sa strahom, ako ne vidiš ništa lijepo u tome, toliko više tih tužnih, ružnih stvari će doći u tvoj život. I ja vas sada pokušavam okrenuti na to da na sve što vam se događa u svakom vašem sadašnjem trenutku gledate s ljubavlju i s povjerenjem. Ali počnite to tako da ćete se osvrnuti na ovu prošlu godinu i da ćete reći, pa nije to uopće bilo tako strašno. Vjerujem da ćete naći tu puno nekih lijepih iznenađenja za tebe, za vas koji su se tu dogodili, a molim vas, svi vi koji imate želje, volje, hrabrosti, napišite u komentarima što je to bilo lijepo u vašoj prošloj godini. Zbog čega ste zahvalni za tu 2021. godinu? Što ste iz nje naučili? Što ste naučili o sebi? Što ste naučili o životu? Što ste naučili o društvu? Ali one dobre stvari. I onda tih dobrih stvari ćemo sa sobom prenijeti u iduću godinu. Dragi moji, to je to što nam želim. Želim nam mir, želim nam ljubav, želim nam povjerenje, želim nam razumijevanje. Želim nam jedinstvo. Da shvatimo da od toga da se dijelimo nemamo ništa. Da ono što će nam ostati na kraju ove situacije, ostaće nam ljubav. Ono što ostaje uvijek ljubav, je li tako? To je to što će nam ostati. Ajmo ostati ljudi na kraju balade. Jer to je upravo to što se događa. Mnogi od vas to možda sada ne vjeruju, ali to je to što se događa, dragi moji. Mi idemo u puno bolji, ljepši svijet. Jedino je pitanje trenutka kad će se to dogoditi. Da li će to biti za 6 mjeseci, godinu, 2, 3, 4? Ali ljudska vrsta će preživjeti i preživjet će to tako da se više nikad ovakva zla neće dogoditi. Nikad više. Vjerujte mi na riječ. Ja vjerujem da mi vjerujete zato što ste ovako dugo ostali sa mnom, sa mnom i sa ovom anđelicom iza mene. Dragi moji, hvala vam puno na svemu. Želim vam sretnu novu godinu. Nek vam se ostvare sve vaše želje i nek nam svima bude dobro, lijepo i kao i uvijek, želim vam svako dobro i spoznaju da je uvijek samo dobro ispred svih nas, jer to je stvarno tako. Puno ljubavi vam šaljem, dragi moji, vidimo se, bok. Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite. Pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa, naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama, pronađite me i na Instagramu i na Facebooku, a i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bok!